Ovo nije vrijeme za bezbrižnost. Moramo nešto učiniti. Nešto nas vreba, šulja se sad. Previše to je strano. Unosi razdor, donosi strah. Čuje se šapat gradom. Nepozvani blizu su nama. Krila i rog, vidjet ćeš sada. Čuvajmo se takve promjene. Preuzet će ulice ove, poharat sve, srušiti snove. Trgni se sad, lupi kopitom ti. Probudimo svoje strahove svi. Napetost raste, nerviraj se. Nemoj da ti dođu dok ne gledaš. Ne trebaš razlog, jasno je sve. Nije sad vrijeme da se predaš. Na ljuta ruljana. Ej, podignite glas. Borba za naš spas. Neka krive se vijore. Svi okupimo se. Gomila je sve. Glasovi sad nek se ore. Teško je, znam, sjena uvijek fali. Da od tuge svi ste stali, pred budućnosti ste pali. E pa sve će se riješit bezbolno ako slijedite mene bezumno. Tko smo mi? Što smo mi? Vidi ovaj kukuruz. A koji si ti? Zovem se Rob. No.